Dvije ubojite šake Osječkog Juga 2, mlađi Luka i nešto stariji Marko, potvrdili su se prošle godine i na međunarodnoj sceni, a zasigurno je blistava budućnost pred braćom Pratljačić. Marko se u ring vratio iznenada nakon godina pauze i odmah uz nekoliko mečeva došao do titule prvaka Hrvatske prije dvije godine dok je ove sezone stigao do finala i tu je morao priznati dominaciju iskusnom Marku Čaliću u teškoj kategoriji iznenadio sam i sam sebe, ispalo je tako kak je ispalo, spremili smo se, ošli smo tamo, tad je Luka imao ozljedu, zvone nam je dobio onu klozu i mate me pitao da bi ja htio otići na prvenstvo, ja sam se osjećao spremno i ispalo je stvarno savršeno što je bilo drukčije u tom finalu sa Čalićem, znači za razliku od ovih ovaj boksača koji si pobjedio, ali to je njegovo iskustvo možda presudilo? A je, Čalić je prekaljeni boksač, ipak je on jedna razina više nego ovi dečki što su bili. Osjeti se u ringu, osjeti se to da je čovjek 200 plus mečeva s vama u ringu i to je to. Najviše iskustvo bih rekao. Luka je pak zbog ozljede šake propustio prvenstvo Hrvatske, a trenutačno je sigurno broj jedan super teškaš u Hrvatskoj i veliki kandidat za nastup na olimpijskim igrama sljedeće godine. Mislim da sam najbolji Hrvatskoj trenutno super teškaš i mislim da ću to dokazati kroz određeni period kada mi se bude dala prilika. Izjavio izbornik bio da će se raditi javni sparenzi, javni mečevi, tako da je očekujem sa svoju priliku. Mislim stvarno ne želim izvučeti ni prepotentno, ja sam to siguran, dokazao sam to svojim rezultatima i evo, mislim stvarno da sam najbolji, da sam broj antrener od Hrvatskoj ko olimpijski boksač i tako da evo, stvarno se s tim nešto posebno ne opterećujem, gledam, gledam neke veće ciljeve, veće, veće dosege i evo, mislim, mislim, da će to svoj, mislim dokazao sam već, dokazaću ću još dalje na drugim natjecanjima, Ja sad kad dođu vrlo brzo su nam svjetsko prvenstvo europske igre, tako da evo, tu očekujem pokazati šta mogu. Luka je već pokazao što može i na brojnim međunarodnim natjecanjima i postao je jedan od najboljih u svijetu u toj najtežoj super teškoj kategoriji, a dokaz tomu je i što je nakon medalja iz Marakeša i Maribora na Golden i Silver Bell turnirima po IBI skočio na 17. mjesto najboljih super teškaša u svijetu. Ja sam top 17 u super svijetu, kažem, u super u svijetu, a evo, tuko sam prvog koji je prvo rangira njega sam pobijedio u Mariboru bio, tako da ono u top, ne znam, 15-20, svako svakog može pobijediti i naravno kome je bolji dan, kome se malo bolje, ne znam, ko je malo bolje tempirao formu za koje natjecanje, taj vjerojatno će onako, ajmo reći, pobijediti, naravno dolazi do kvalitete. Eto, ja vam tu sreću snagu udarca, di, di oni sa puno većim, mislim, oprezom ulaze u meč nego ja s njima i tako da mislim da, da, me, da me sad, pogotovo nakon ovih svih natjecanja, protivnici jako respektiraju kad, kad ulaze u ring samo. od ringa vjerujemo neće odustati ni stariji brat marko koji kad navuče rukavice postaje strah za protivnika u svojoj teškoj kategoriji i njemu su vrata za nove uspjehe otvorena medalja na međunarodnom turniru u Debrecenu dokaz je kako može i on s najboljima u europi sad sam baš sebi dokazao i s tim Debrecenom i sa Čalićem, tipa baš za finalni meč, da ima smisla sve to. Da nije to, su to ozbiljni boksači i ozbiljna natjecanja su bila. I prvo moje veliko međunarodno natjecanje gdje sam napravio rezultat i gdje sam osjetio onako... Evo, ovo je prava stvar, ono, Big Deal sa sam njega zao, rekao, joj, sad mi žao što nisu ni u finalu, kad sam vidio ringi sve, kako su zadnje finalne mečeve napravili, Onako, osvjetljenja i sve, jel? I to je to, ono, Sad ćemo vidjeti šta će se desiti. Ja se nadam da ja isto neću biti pehista neki s ozljedama ili nešto i da će to biti sve ok za ovu sezonu. A čekaju ih prave stvari i ove sezone i nema sumnje kako će osječki boks ići uzlaznom putanjom pa vjerujemo do onih najvećih rezultata i uspjeha na svjetskim prvenstvima ili olimpijskim igrama. No tu su još u boksačkom klubu Osijek i Zvonimir Rebolj, Dominik Gubo kao reprezentativci i još nova mlada ekipa koja uskoro dolazi na veliku scenu.